Pa dakle, svi mi koji se bavimo biznisom želimo imati stabilne uvjete. Ako se uvjeti ne mijenjaju, oni su sami po sebi stabilni, bez obzira da li su dobri ili loši. Mi imamo situaciju da ponekad, pa čak i učestalo, se događa da se mijenjaju uvjeti, ali da se uvjeti ne poboljšavaju, nego da se naprosto stvaraju nove prepreke koje smanjuju konkurentnost gospodarstva iz regije u odnosu na globalne konkurente. Podravka je kompanija koja djeluje na više od 30 tržišta diljem svijeta i mi moramo na svakom od tog tržišta biti konkurentni. Dakle, nama nije dovoljno da imamo veliku konkurentnost u Hrvatskoj ili Sloveniji, nego moramo biti na svim tržištima na kojima poslujemo konkurentni. Ako znamo uvjete na dulji period, onda imamo dovoljno vremena da sami radimo na svojoj konkurentnosti. Međutim, ako se svaka 3 mjeseca, svakih 6 mjeseci mijenjaju neki zakoni, neka pravila, neki lokalni uvjeti, onda nam ne ostavljaju dovoljno vremena da mi svoju konkurentnost dovedemo na razinu da možemo biti uspješni na tržištu ili da možemo rasti onoliko koliko se od nas očekuje ili koliko mi imamo cilj.